Zajedno, kao što je naš narod bio na litijama, okupimo se i pobjedimo. Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu. Svi zajedno, kako građani Crne Gore traže i očekuju od odgovornih političara. Zajedno, kao nekad 13. jula, zaštitimo Crnu Goru od izdajnika. Zajedno, do Hristove pobjede i pobjede slobodnog naroda, jer to od nas traže naša djeca. Zajedno, za ravnopravan život i rad svih u Crnoj Gori. Svi zajedno, da spriječimo sunovrat Crne Gore i napokon stvorimo slobodno društvo. Zajedno, da razvijamo, ekonomski unaprijedimo i povežemo Crnu Goru sa svijetom. Zajedno za Crnu Goru koju smo naslijedili od naših predaka. Pozivamo našu opozicionu braću i sestre na okup, slogu i zajedništvo. Narod to traži od nas. Thank you.